Bismillahirrahmanirrahim. ime rabbil alamin. ala sayyidina wa alihi U Boga milostivog samilosnog. Hvala Allahu, gospodaru svjetova i neka je Boži blagoslov na Muhameda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. 15. mudra izreka u stazi riječitosti kaže sljedeće: Ne može biti koren ni svaki učesnik u smutnji. Znači, svaki zavarani čovjek ne treba da bude izložen ukoru i okrivljavanju. Ovo je jedna značajna uputa za način suočavanja razumnih, pronicljivih ljudi, vjernika s osobinama koje su na bilo koji način i iz bilo kojeg razloga zavarani nizom smutnji i koji su se našli u zamci problema. Hazreti Ali kazuje da ne treba jednog zavaranog čovjeka da podvrgnete okrivljavanju i grdnji. Zašto? Zato što izvor čovjekovih problema, nevolja i nedaća ima različite i raznovrsne činioce. Ponekad dijela ukazuju čovjeku niz problema i prirodno ako čovjek pokaže slabost i lijenost, uskrati sebi znanje i obavještenost, zapada u neku smutnju, pa bilo političku, društvenu ili intelektualnu i moralnu smutnju. U stvari, nije iskoristio znanje i informiranost. Prema tome, prirodno je da je ovakav čovjek za osudu i kritiku. Ali nekada na osnovu čovjekovih problema vidimo da se radi o Božijem iskušenju. Vidimo da je čovjek u nekom problemu, ali gospodar svjetova mu je odredio tu nedaću kako bi ga proveo kroz teškoće i doveo ga do većeg savršenstva nekada je tako ponekada nije tako i to je ustvari jedno otplaćivanje grijeha uzvišeni bog ga voli i želi da ga očisti da očisti njegovu prošlost i zato je zapao neki problem i iskušenje pošto mi ne znamo da je taj čovjek zavaran i da je zapao u jamu problema i kojoj vrsti pripadaju i odakle potiču ti problemi. Dakle, ne poznajemo korijen problema, onda ne trebamo da brzopleto donosimo sud. Ovo je značajno društveno načelo da se treba pomoći onima koji su u problemima, svjesno podučiti one koji su zavarani, podučiti ih putevima njihovog izbavljenja. Jer na jednom drugom mjestu kaže ako čovjek mnogo okrivljuje i grdi druge ljude, suština te velike kritike uzrokuje veću tvrdoglavost kod druge strane i čini da mu se rasplamsa plamen ljutnje i srčbe. Zato nas Imam Ali a.s. uči i naređuje nam da u društvenoj sferi brzopleto ne idemo za kritikovanjem i okrivljavanjem, nego da pokušamo da vidimo šta je izvor problema druge strane. Ako shvatimo šta je izvor problema i dokučimo da je neko svjesno sebe doveo u probleme, onda ima mjesta za kritiku, ali ta kritika treba da bude usmjerena na njegovo buđenje i oprez, a ne na okrivljavanje i kritikovanje. Ali ako vidimo da se radi o čovjeku vjerniku i moguće je da se radi o Božijem iskušenju, onda nemamo pravo na takav pristup. Ovo je jedna značajna društvena smjernica i ako je budemo poštovali, vidjet ćemo da se naše društvo usmjerava ka poboljšanju. Moral se razvija, racionalnost se afirmiše, vjerovanje postaje opće. Nadamo se da će nas uzvišeni Bog sve uputiti da se prema ljudima u problemima odnosimo s pozicije znanja, pronicljivosti i svijesti, a ne s pozicije neznanja, i da okrivljujemo druge i time i sami upadamo u ponor neznanja veselamo alekum ve rahmetullahi ve berekatuhu